Vrijeme je za prvi dnevnik federalne televizije. Iz emisije izdvajamo. Više od 24.000 mrtvih u zemljotresima u Turskoj i Siriji. Šesti dan potrage, nade sve manje, čuda sve više. Čujete li moj glas? Kucnite dva puta. Pokucali su dva puta. Građani širom Bosne i Hercegovine pokazuju solidarnost. Sve više paketa humanitarne pomoći spremno za Tursku i Siriju. Mostar obilježava 78. godišnjicu oslobođenja od fašizma. Broj smrtnih slučajeva od potresa koji je pogodio Tursku i Siriju premašio je 24.000, a mogao bi se i dalje povećavati. Spasilački timovi bez prestanka pretražuju ruševine hiljada srušenih zgrada u nadi da će pronaći još preživjelih. Od prvog zemljotresa u ponedjeljak ujutro zabilježeno je još više od 1890 naknadnih potresa. Pomoć stiže iz cijelog svijeta. Upozoravamo na uznemirujuće snimke. Šesti dan od zemljotresa u Turskoj i Siriji, najveći teret i odgovornost je na više od 166.000 spasilaca. Neumorno rade i vjeruju u čudo. Čudo da će naći još preživjelih ispod ruševina. I čuda se još dešavaju. Čujete li moj glas? Kucnite dva puta. Pokucali su dva puta. Dolazimo po vas, pokucajte još dva puta. Kucajte brzo. U Karamanmarasu i Diyarbakiru nakon 122 sata ispod ruševina izvučene su dvije žene. U Adjan Amanu 117 sati nakon zemljotresa spašene su trudnica i njena šestogodišnja kćerka. Imi se. Turski rudari su jutros čuli glasove ispod druge srušene zgrade u tom gradu. U toku je akcija spašavanja. Širom pogođenog područja živo je izvučeno još 67 osoba. Izvučenje, brate, izvučenje, ovdje je. Iscrpljene spasilačke ekipe okupljene iz cijelog svijeta ne odustaju. Izvukli smo čovjeka po imenu Husein. Rekao nam je da je čuo glasove. Ušli smo u drugu prostoriju i nismo nikoga pronašli. Vratili smo se ponovno i tražili malo dalje. Pronašli smo dvije žene. Svaki spašeni život daje im snagu da nastave dalju trku s vremenom koja im ne ide na ruku. Uspjeli smo spasiti troje iz ruševina iza nas nakon 88 sati. Oca i njegova dva sina. Prebolite umor, iscrpljenost, psihički kolaps kada dođete do onih koji su živi. Puni smo nade, ali vrijeme ističe, a želimo spasiti što više ljudi. Ipak, nade je sve manje, a tužne slike sve češće. Našao sam ovu poruku u ruci žrtve potresa na drugom spratu. Ne znam što reći. Ovo su bilješke koje je napisala u noći potresa. Naša teta Fatime izgubila je snagu. Ne mogu ovo čitati. U Siriji oko 3000 volontera bijelih šljemova tragaju za preživjelima. Uspjeli su spasiti više od 2900 osoba. Jauci žrtava zarobljenih pod ruševinama ostaće u našim ušima dok smo živi. Nastavljamo akciju potrage i nećemo stati u spašavanju nikoga ko je ostao, ali šanse da su zarobljeni pod ruševinama još živi vrlo su male. Pomoć trebaju i oni koji su preživjeli. Stotine hiljada osoba postale su beskućnici usred zime. Prema podacima, u Turskoj je srušeno više od 6.500 zgrada, a hiljade su oštećene i nesigurne za boravak. U 4:05 ujutro počeo je zemljotres i mama nas je izvela. Naša kuća je pala ispred nas jer je bila od pijeska. Kuće oko nas, drveće, građevine, sve je uništeno. Pošli smo na sigurnije mjesto. Bilo je jako hladno, nismo imali šator. Onda sam zamolio nekoga s autom za pomoć i dovezli su nas ovdje. Katastrofom je pogođeno i do 23 miliona ljudi, među kojima 5 miliona iz ranjivih grupa, ocijenila je Svjetska zdravstvena organizacija. Stiže pomoć iz cijelog svijeta, ali nedovoljno brzo. Nakon kritika humanitarnih radnika iz Sirije zbog neadekvatne pomoći, UN je najavio 25 miliona dolara dodatne pomoći. Dodatna sredstva iz Centralnog fonda za interventna reagovanja trebala bi zadovoljiti hitne potrebe stotine hiljada Sirijaca. Humanitarni radnici naveli su da se Sirija suočava sa scenarijem iz noćne more, jer bi gotovo 5,5 miliona ljudi moglo ostati bez domova. Kako se ratom razorena zemlja već suočava s posljedicama više od 10 godina sukoba, operacija oporavka u Siriji vjerovatno će trajati mnogo duže nego u Turskoj. Među 113.000 spasilaca u Turskoj trenutno je više od 130 spasilaca iz Bosne i Hercegovine koji pružaju podršku i nastoje naći preživjele pod ruševinama. Jučer je jedan od naših timova imao sreću te je spasio šesteročlanu porodicu.
Iako je šesti dan od razornih zemljotresa, kažu nam da ne gube nadu i ne odustaju. Naprotiv, ulažu sve napore kako bi pronašli još preživjelih. Već danas u potrazi su im se, kažu, pridružili i pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Gdje se ustanovi da ima preživjeli, idemo zajedno sa kolegama iz IHH, radimo potragu i spašavanje. S nama se uključio tim iz Bosne i Hercegovine, oružane snage Bosne i Hercegovine, 10 pripadnika, tako da ćemo zajedno djelovati. Svi noć je jedan tim radio provjeru do 4.20, jutros naš tim od 7 ljudi koji je malo bio odmorniji, također sa kolegama iz Turske, provjeravali su da li po dojavi u tom objektu ima živi, međutim nisu uspjeli ostvariti komunikaciju, tako da su se povukli negdje oko 4:30 jutros. I dalje smo naravno u gradu Kahraman Marasu, vratili smo se na istu lokaciju na kojoj smo bili i jučer također sa potražnim psom, timo 12 ljudi, radimo pretragu dvije ruševne koje jučer nismo završili. Jer je nakon naših odlaska jučer mehanizacija ostala da radi, raščišćavala je dalje te ruševne, tako da sam napravio prostor gdje bi mi mogli da radimo potragu dajnu. Na svu sreću u ovoj teškoj nesreću koja pogodila turski narod, vrijeme jeste oštro, hladno, ali sun. Tako da ne mogu da zamislim da pada kišta ili snijeg, kao što su neke najave bile. Kako bi vi ljudi koji svi na ulici stoji kuća, ne znam kako mogu izdržati uopšte. Kako bi pružili dodatnu pomoć nastradalim u razornom zemljotresu, Vlada Federacije je novim zaključkom zadužila Federalnu direkciju robnih rezervi da pripremi 30 zimskih šatora i 900 zimskih vreća za spavanje za slanje u zemljotresom pogođena područja. Federalna uprava civilne zaštite koordinirala je aktivnosti uključivanja ove pomoći. Tako je za Tursku sinoć poslano 25 šatora i 804 vreće za spavanje, dok će, kako su saopštili, pomoć za Siriju biti upućena u što kraćem roku. Brojne organizacije, ali i BH građani širom naše zemlje pripremaju i šalju pakete humanitarne pomoći u zemljotresom pogođenu u Tursku i Siriju. U organizaciji grada Sarajeva u Vijećnici se od jutra prikupljaju paketi pomoći. Građani su se rado odazvali pozivu i već u prvim satima humanitarne akcije donose spremnu odjeću, obuću, hranu, grijalice, potrepštine za djecu i bebe. Humanitarna akcija u Vijećnici će trajati do 13 sati kada će pakete preuzeti Crveni križ kantona Sarajevo, koji će se pobrinuti da pomoć na vrijeme stigne u Tursku i Siriju. Turska je uvijek bila tu uz nas. Sada je došlo vrijeme da mi svojom aktivnošću vratimo sve ono dobro što je ovaj narod učinio za nas. To je neviđena katastrofa koja je zadesila te ljude. Svi smo užasnuti, tako da ono što smo skupili donijeli smo sve čisto oprano, vakum zapakovano, tako da se može odmah upotrijebiti. Onoliko koliko možemo da damo, mi u Sarajevu smo svi prošli i u Bosni slične situacije, tako da eto, najmanje možemo nešto dati da se ljudi zgriju, da se odjeće, obuče, eto tako nešto. Svaki korak je mali korak je bitan. 78. godišnjica oslobođenja Mostara od fašizma. Tim povodom Sabnor BiH organizuje niz aktivnosti kojim će obilježiti ovaj značajan datum iz historije grada. U Narodnom pozorištu u Mostaru u toku je svečana akademija na kojoj će biti dodijeljena priznanja. Kasnije će pripadnici Sabnora, ali i ostali prisutni posjetiti partizansko spomen groblja gdje će položiti cvijeće i odati počast palim antifašistima. Međunarodno priznati BiH umjetnici zajedno sa umjetničkim kolektivom iz Lavova producirali su nove radove za solidarnu izložbu koje ujedno i daruju kolekciji Ars Evi. Cilj izložbe Ars Evi Nukleus Kijev je ponuditi ratno nasljeđe kao platformu za razgovore i insistiranje na prestanku sukoba na globalnom nivou. Godinu dana nakon početka ruske invazije na Ukrajinu, Muzej savremene umjetnosti u saradnji sa Goethe institutom u Sarajevu predstavlja umjetnička djela nove kolekcije u znak solidarnosti. Izložba je osmišljena kao intervencija društvu da se podsjeti na neriješen teret ratne traume.
kao što su umjetnici svijeta solidarisali sa Sarajevom kroz dakle određene pozive direktora, umjetničkih direktora određenih muzeja savremene umjetnosti i poklonili svoje radove za Sarajevo, tako mi ovaj put to radimo za Kijev, dakle za ljude u Ukrajini. Ulogu savremene umjetnosti u antiratnom pokretu vrši instalacija u javnom prostoru Street Signs Sarajevo-Kijev. Sastoji se od 5 uličnih znakova postavljenih u velikom parku preko puta GT instituta da bi potaknuli prolaznike na kritičko razmišljanje. Smatram da je javni prostor jako važno mjesto da se ovi razgovori nastavi i mislim da umjetnost pruža jedinstven način za otvoren razgovor i za pristup ovim teškim temama u koje se mogu uključiti i oni koji su rođeni prije rata i poslije rata. Svojim djelima cilj umjetnika bio je da naglase način na koji se kolektiv suočava s vremenom te da istaknu kako funkcioniše društvo koje svoje vrijeme mjeri periodima prije i poslije ratnog sukoba. U nastavku prognoza vremena. Prije podne u Bosni i Hercegovini je bilo vedro. Najniža temperatura izmjerena je na Bjelašnici -9, dok je najviša zabilježena u Mostaru 2 stepena. Danas će u Bosni i Hercegovini preovladavati sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab promjenjivog smjera. Dnevna temperatura od 0 do 6, na jugu zemlje do 10 stepeni. Gledali ste Dnevnik. Za više informacija tu je naš web portal federalna.ba. Doviđenja.